Upotrijebi ruku svog neprijatelja da uhvatiš zmiju. Naš pravi grob nije u zemlji, nego u ljudskim srcima. Sa slatkim jezikom dobrote možete vući slona za dlaku. Noć skriva svijet, ali otkriva svemir. Uzdaj se u Boga, ali čvrsto veži svoju devu. Razmišljanje je bit mudrosti. Bog nam daje po mjeri naših srca. Oči mogu uraditi 1000 stvari koje prsti ne mogu. Mač u rukama pijanog groba manje je opasan od nauke u rukama nemoralnog čovjeka. Dobro razmišljati je mudro, dobro planirati je mudrije, ali činiti dobro je najmudrije i najbolje od svega. Ruka koja daje je i ruka koja prima. Slušanje dobrih savjeta je put do bogatstva. Nemoj koristiti riječi koje su prevelike za tvoja usta. Iskustvo je češak koji priroda daje ljudima kada su ćelavi. Hrabrost bez planiranja je kao slijepi konj. Ponašaj se prema nadređenom kao prema svome ocu, prema sebi jednakom kao prema bratu, a prema sebi podređenom kao prema sinu. Kamen bačen u pravo vrijeme može biti bolji od zlata u krivo vrijeme. 4 zida čine čovjeka slobodnim. Pazi da ti jezik ne odsjeće glavu. Zrelost dolazi iz mudrosti, a ne u godinama koje prolazi. Sumnja je ključ znanja. Nikada ne otvaraj vrata koja ne možeš zaključati ponovo. Svaki čovjek odlazi u smrt noseći u rukama samo ono što je dao. Ako kažeš istinu prerano, ismiju te. Ako kažeš prekasno, kamenuju te. Najbolje sjećanje je ono koje ne zaboravlja ništa osim ozljeda. Dok žudimo za viškom, gubimo potrebno. Boj se onoga koji se ne boji Boga. Nužda mijenja lava u lisicu. Način na koji je kuća uređena reći će puno o njenom vlasniku. Pohlepan čovjek je uvijek siromašan. Jedan grijeh je previše, 100 molitvi nije dovoljno. Dijete usrećuje obe strane. Napiši dobrotu u mramor, napiši ozljede u prašinu. Zadovoljstvo pronalaženja nečega vrijedi više od onoga što nađete. Ne možeš pobjeći od smrti i gostiju. Onaj čije je srce probuđeno ljubavlju nikada neće umrijeti. Strela se može izvući iz rane, ali bolna riječ ostaje zauvijek u srcu. Ne možete istisnuti krv iz kamena. Kada mačka želi pojesti svoje mačiće, kaže da izgledaju kao miševi. Ako uđeš u grad slijepih, pokrij oči. Najljepša lica se mogu vidjeti na mjesečini, kada se vidi pola okom, a pola maštom. Nebo je pod nogama majki. Ništa nije jeftino bez razloga. Kap je okean samo kada je u okeanu.
Pretjerana pohvala je kao uvreda. Ako možeš griješiti, izaberi grijeh u kojem uživaš. Što god je u srcu, doći će na jezik. Ko je kriv, u svakog sumnja. Slomljena ruka radi, ali ne i slomljeno srce. Ono što je lopov ukrao uvijek se naziva skupi. Što vjetar donese, vjetar će i odnijeti. Griješiti u tajnosti ugodnije je nego uživati otvoreno. Ako ne želiš da te otkriju, pogledaj ljude oko sebe. Pametan čovjek nikada neće oženiti pametnu ženu. Ne cinkajte se za ribu koja je još u vodi.